Pozdrav ljudi, ja sam Mario Gabud. Evo u današnjem videu ćemo malo pričati o sklekovima, odnosno kako da povećate broj svojih sklekova. U ovom videu ćemo malo proći vježbe i za početnike, ali isto tako i za napredne vježbače. Pa prije svega, prije nego što uopće počnemo pričati o sklekovima, ću vam ukazati na neke tipične pogreške koje se događaju prilikom izvođenja. Recimo nekakva prva pogreška bi bila, znači kada laktovi idu u stranu, laktovi trebaju ići prema dole, odnosno neki blagi kut ovako, a ne ovako. Sad ću vam pokazati kako izgleda to izvođenje sa greškom. Ovako, znači kad laktovi idu skroz u stranu. To nije dobro i tu čak može doći do nekakvih ozljeda ramena. Znači, laktovi trebaju ići prema dole. I druga nekakva pogreška koja se isto jako često događa je propadanje u lumbalnom dijelu kralježnice. To izgleda ovako. Znači isto vjerojatno bude vam preteško i onda smanjujete opterećenje na taj način. Znači to se ovako spuste se kukovi. To ćete vjerojatno često vidjeti. Znači to je loše. Eto ga, to je to od nekih tipičnih pogrešaka, a sad ćemo obraditi malo sklekove za početnike. Evo znači sad ćemo proći malo metodiku sklekova ako ste početnik. Pod to se podrazumijeva ako možete do 10 sklekova. Ili ako ne možete ni jedan pravi, odnosno muški. Znači nekakva prva varijanta, ako ne možete baš napraviti puno sklekova, bila sklekovi iz koljena ili ženski sklekovi. Isto malo obratite pozornost na ove greške da ne radite koje sam vam malo prije objasnio. Znači, širina ruku vi si sami nađite, ali eto ja vam preporučam negdje malo šire od širine ramena. Znači širina dlana malo šire od širine ramena. Koljena dole i spuštamo. Možeš posnimiti samo da se vidi dok spuštam. Znači, 1-2 cm do poda. Bez nabijanja dole. Znači, ne želimo tu doći pa se odmarati dole. Cijelo vrijeme moramo biti pod tenzijom. To je to, recimo, to bi bila nekakva verzija za skroz početnike, one koji mogu od 1 do 5 sklekova. Jednostavno nećete moći napredovati na taj način. E sad, kako da povećate broj? Moja preporuka vam je da radite 2 do 3 puta u tjednu po 5 serija do otkaza. Sad ako možete već 10 sklekova, onda odradite 5 serija po 10 sklekova. Uzmite si odmora, znači do potpunog oporavka, to vam je nekakve 2 do 3 minute. Znači svake 2 do 3 minute odradite sklekova koliko god možete. I tako 2 do 3 puta tjedno, malo budite u kombinaciji sa svojim tijelom, znači gledajte kako vam tijelo reagira, kad vam prođe upala onda opet ponovite taj trening. Eto to je bilo za nekakve početnike, a sad idemo dalje. Evo što se tiče nekakvih srednje naprednih vježbača, praktički je sve isto kao za početnike, samo što vi nećete raditi s koljena, nego ćete raditi klasične, znači normalne sklekove. To izgleda ovako, iako sam vam već pokazao. Znači širina dlanova malo šire od širine ramena. Pazite da ne radite ove dvije pogreške koje sam vam naveo i skroz spuštate, skroz ispružite ruke. Pod srednje napredne vježbače smatram one koji mogu tako nekih 30 do 40 sklekova. Što se tiče metodike treninga, isto tako kao i za ove početnike, samo što ćete vi raditi više ponavljanja, znači odradite 2 do 3 puta tjedno, 5 serija do otkaza, do potpunog oporavka i to je to. Sad idemo na napredne vježbače. Evo kad smo kod naprednih vježbača, tu smatram osobe koje mogu 50 sklekova
i više, vi bi trebali već lagano upotrebljavati vanjsko opterećenje, jer ćete jako teško napredovati u broju ponavljanja ako ćete raditi samo sa vlastitim tijelom. Evo, ovo je nekakav prsluk od 10 kg, njega lijepo stavite na sebe. Ako nemate prsluk, možete iskoristiti bilo kakav ruksak za školu, nešto, ili vam partner može staviti nekakav teret na leđa dok radite. Ovo je najpraktičnije, ali kažem, ako nemate baš to, uvijek možete naći neku alternativu. I sve isto. Iako znači, ako možete napraviti 50 sklekova, s ovim tu nećete moći 50. Zato što je to još dodatan teret. Sve isto kao i prije. To, idemo. Što se tiče metodike, ako ste već napredni vježbač, već otprilike i poznate svoje tijelo, znate koliko vam je tjedno potrebno da bi napredovali, odnosno da bi se oporavili od prošlog treninga. Lijepo dodate teret i vi sad već možete u svoju metodiku razvoja broja ponavljanja sklekova ubaciti neke razne varijante sklekova, mijenjati nagib, staviti nogu recimo na klupicu ili staviti ruke na klupicu, ali o tome ćemo u kasnim videima. Sad sam čisto htio od samih sklekova napraviti metodiku. I još bih vam napomenuo, što nisam na početku napomenuo, u izvođenju sklekova vam najviše rade mišići prsa i stražnjeg dijela nadlaktice, odnosno pectoralis i triceps, tako da ako ste napredan vježbač, povećat ćete broj ponavljanja i razvijajući te mišiće, znači sa utezima recimo bench press ili nekakve triceps ispruženja, znači tu ćete isto povećati broj ponavljanja i to vam je recimo dobro. Dosta me znaju pitati kako da povećaju broj ponavljanja ljudi koji se žele upisati u vojsku ili u policiju, gdje su u testiranjima potrebni određeni brojevi ponavljanja sklekova. Eto, hvala svima što ste gledali ovaj video, lajkajte ga, pretplatite se na moj kanal i lijepi pozdrav svima.